narodna kuća je dijelom bila i slastičarnica, a moj otac je bio pravi perfekcionist i naravno slastičar. I on je tako u već ranoj dobi shvatio da imam veliki glazbeni talent. Nekima je ova priča već poznata, a za one koji ne znaju, riječ je o osječkom maestralnom virtuozu Franji Krežmi. Od njegova rođenja u Osijeku na Trgu Svetog Trojstva prošla je 161 godina. Tom prigodom Osnovna škola Franje Krežme i Udruga Kreativna kulturna mreža osmislile su raznolik program u sklopu projekta koji se provodi još od rujna prošle godine kako bi violinista i skladatelja učinile što vidljivijim. Nizom aktivnosti i koncertima obilježen je dan ove osječke škole koja je svima otvorila svoja vrata. Monolog je pripao Marku Jukiću. Bio sam najmlađi student koji je ikada pohađao Bečki konzervatorij i to sa najboljim ocjenama. A završio sam ga samo sa 13 godina i dalje kao najmlađi student. Nakon toga je mogla se početi moja prava glazbena karijera. Putovao sam po cijeloj Europi, posjećivao žarišta i sama srca kulture i umjetnosti, a to su bili najveći gradovi. Prag, Pariz, Berlin, Rim, te još mnogo ostalih gradova. Svoje glazbeno umijeće pokazali su učenici. Na klaviru je zasvirao Vedran Macelaru. Na violini Jana Micevski. Održan je i okrugli stol na kojem su među ostalim sudjelovali znanstvena savjetnica s Hrvatskog instituta za povijest Zlata Živaković-Kerže, Snježana Barić-Šelmica Akademije za umjetnost i kulturu u Osijeku i violinist Krešimir Marmilić. Program završava danas.